kao ukupni dio naše suradnje, vojno-vojno suradnje, gospodarske suradnje i svake druge suradnje. Mislim da i hrvatsko tržište pa i tržište Bosne i Hercegovine nije prioritet da mi sad jedni drugima nešto prodamo jer smo premali. Ja to prije svega vidim kao ukupnu suradnju na moguće otvaranje trećih tržišta. Mislim da je to ključno. Posebno to je interesantno za Bosnu i Hercegovinu jer Hrvatska već je članica NATO-a i već ima certifikate po kojima može ući čiji proizvodi već mogu sad konkurirati među drugim članicama NATO-a, to je velika prednost. Znači, ta suradnja s Hrvatskom može omogućiti Bosni i Hercegovini da se pripremi na tom putu budućeg ulaska u NATO savez i participiranja i u gospodarskoj suradnji, pogotovo na području proizvodnje oružja i vojne opreme. To je ključno. Znači, u NATO se ne ulazi samo iz nekakvih vojnih političkih razloga, nego upravo NATO pruža mogućnost da i zemlje koje participiraju u toj asocijaciji mogu participirati i u proizvodnji oružja naoružanja. I to vidim kao ključni element i ključni rezultat ove prezentacije. Posebno i tu s tim zaključujem, zahvaljujem gospođi ministrici Pendeš na izvrsnoj suradnji, vojno-vojnoj suradnji između naše dvije zemlje.